kod dojlje Halime u plemenu Benu Saad. U vrijeme kada je rođen Muhammed a.s. među uglednim arapskim porodicama vladao je običaj da svoje sinove šalju u pustinju gdje su uz dojlje provodili dio djetinstva u nekom beduinskom plemenu. To se činilo iz više razloga. Pod A. U pustinji za razliku od gradova gdje su često harale razne epidemije smrtnost djece je bila znatno manja. Pod B, pustinski svježi zrak bio je ljekovit ne samo za dječje tijelo, već je to blagotvorno djelovalo i na njihovu dušu. Pod C, u pustini djeca su bila u prilici da lakše nauče čisti arapski jezik, s obzirom da su urbane sredine imale izvjesne doticaje sa drugim narodima i kulturama, što je uzrokovalo i određene promjene u jeziku. Dobro poznavanje svog jezika Arape je imalo izuzetno veliki značaj jer se vrijednost čovjeka procjenjivala njegovom rječitošću, a poezija je bila kruna te rječitosti. Imati pjesnika u porodici bilo je nešto čime su se svi ponosili, a najbolji pjesnici gotovo uvijek su poticali iz nekog pustinskog plemena jer je upravo jezik pustinje bio najbliži pjesništvu to su bili glavni razlozi zbog kojih su ugledne arapske porodice slale djecu da prve godine djetinstva provedu u pustinji meka kao centar i svetilište predislamskih arapa u tome nije bila nikakav izuzetak pogotovo ako se ima u vidu da su se u njoj često javljale epidemije što je rezultiralo time da smrtnost djece bude visoka zbog toga su mekelije slale svoju djecu u pustinju kako bi na čistom zraku tjelesno ojačala duhom očvrsnula i progovorila čistim arapskim jezikom. Također pustinja je bila odlična prilika da djeca u ranoj mladosti nauče vještinu jahanja. Neka plemena koja su živjela u pustinji uživala su veliki ugled među Arapima, upravo zbog toga što su bila poznata po tome što su osiguravala kvalitetni dojlje i lijepo se brinula o odgoju primljene djece. Jedno od tih plemena je bilo pleme Benusad ibn Benbekr, čija se teritorija prostirala jugoistočno od Meke. Poslanikova majka Amina željela je svog sina povjeriti nekoj ženi iz tog plemena. Poznati historičar i biograf Ibn Hišam u svojoj siri bilježi izjavu Halime, žene koja je pripadala plemenu Benusad, a uzimala je djecu na dojenje. Ona je u vrijeme kada je Muhammed a.s. rođen, krenula sa svojim mužem Harisom u Meku, kako bi našli novorođenče iz neke ugledne i bogate Kurejševičke porodice. Bilo je to, pričala je, u vrlo sušnoj godini, koja nam ništa ostavila nije. Izašla sam na jednom zekasto magarcu, a sa sobom smo vodili i našu oronulu devu. Te noći niko od nas nije zaspao, od djeteta koje je silno plakalo od gladi. U mojim grudima nije bilo ništa da ga utješi, a ni u deve nije bilo mlijeka da ga nahrani. Samo smo čekali oblak i rastrećenje. Jahala sam na magarcu, a jahanje mi je bilo tako dotužilo da smo od slabosti i iznurenosti jedva izdržavali. Tako smo, tražeći dojenčad, stigli do meke. Svako je od nas koje smo išle, ponuđen je Muhammed, salam, ali ga je svaka odbila, kad joj je rečeno da je siroče. Mi smo naime od djetetova oca očekivale nagradu i mislile smo šta mogu uraditi njegova majka i djed. Stoga ga nismo željeli. Međutim, sve žene osim mene su već bile uzile po jedno dojenče i kad smo se spremali za povratak, rekla sam svom mužu. Ja, Boga mi, ne želim da se jedina među svojim prijateljicama vratim bez dojenčeta ipak ću otići do onog siročeta i uzeti ga. Kako hoćeš, rekao je on. Možda će nam Allah u njemu dati beričet. Otišla sam do njega i uzela ga, nastavila je Halima. A to sam uradila samo zato što nisam našla nikog drugog. Međutim, kad sam ga donijela na svoju jahaću životinju i stavila ga sebi u krilo, moje grudi su se trgle prema njemu sa obiljem mlijeka. On je doio sve dok se nije zasitio, a s njim je doio njegov brat, pa se i on zasitio. Potom su obojica zaspali. Premda mi, kako sam rekla, od našeg sina prethodne noći nismo mogli spavati. Moj muž je zatim prišao našoj oronuloj devi i iznenada ustanovio da joj je vime puno mlijeka. Pomuzao ju je i mi smo se dobro napili njenog mlijeka, tako da više nismo bili ni gladni, ni žedni. Zanočili smo i proveli jednu predivnu noć. Kada smo osvanuli, muž mi je rekao, znaš Halima, uzila si blagoslovljeno stvorenje. Biografska dijela bilježe da je Božji blagoslov Bereket pratio poslanika, salalahu alihi veselem, gdje god je išao. Vraćajući se iz Meke u područja plemena Benosad, saputnici Halime i njenog muža Harisa bili su uveliko iznenađeni. Magarac, na kojem je jahala Halima, išao je takvom brzinom da ga niko nije mogao stići. Halimine prijateljice su govorile. Kćeri Ebu Zuejba, sačekaj nas. Pa je li to isti onaj magarac kojim si i pošla? Jeste, onaj isti, govorila je Halima. Kada su stigli na teritoriju plemena Benusad, a to je bilo neplodno područje i trava za ispašu stoke, bila je prava rijetkost. Halima i njen muž su primijetili da, nakon što im je pristiglo oblagoslavljeno dojenče, njihovo stado svake večeri dolazi sito i puno mlijeka. Muzli su i pili to mlijeko, dok drugi u vimenima svoje stoke nisu ništa nalazili. Vlasnici stoke govorili su svojim pastirima. Po Bogu, napasajte i vi tamo gdje napasa Halimin pastir. Međutim, njihova stoka je i dalje hodala gladna, ne dajući mlijeka. Halima i njena porodica imali su višak i obilje za cijele dvije godine koje je Muhammed, salallahu alaihi veselem, proveo kod njih kao dojenče. Poslanik, alaihi selam, brzo je rastao na čistom pustinskom vazduhu. Kad je napunio dvije godine, bio je dobro građeno dijete. I tečno je govorio arapski jezik. Halima ga je tada odbila od dojke i odvela ga njegovoj majci Amini u Meku. Mada je silno željela da on ostane i dalje kod njih radi blagostanja i beričeta koje im je donio. Zato je pokušala nagovoriti Aminu da još jedno vrijeme ostavi Muhameda kod njih kako bi još ojačao. S obzirom da su se u Meki često javljale epidemije, Amina je pristala i Muhammed Ali ponovo se vratio sa svojom majkom po mlijeku u pustinju gdje će provesti otprilike dvije naredne godine. U tom periodu on je dodatno ojačao i još bolje naučio arapski jezik. Kada je napunio četiri godine, Desio se jedan događaj koji je natjerao Halimu i njenog muža Harisa da blagoslovljeno dijete užurbano vrate njegovoj majci. Naime, jednog dana, dok je Muhammed a.s. bio sa jancima iza šatora, Halimin sin, poslanikov brat po mlijeku, dotrčao je i sav uplašen rekao Onaj moj kurejšijski brat, odvela ga dvojica ljudi u bijelom, otvorila mu prsa, i nešto po njima rukama čeprkali halima i haris požuriše ka muhamedu i nađuše ga kako stoji samo je bio blijed kada su ga upitali šta je bilo on je rekao došli su dvojica ljudi u bijelom položili me na zemlju otvorili mi prsa i tražili nešto ne znam šta kada je odrastao poslanik halehi selam o ovom događaju je podrobnije govorio. Dvojica ljudi obučenih u bijelo bili su zapravo dvojica meleka, Džebrail i Mikail. I oni su iz njegovih prsa izvadili šejtanski udio i pakost koju ljudi kao ljudska bića mogu imati. Taj događaj zabilježen je u gotovo svim sirama. Također prenesen je u relevantnim hadijskim dijelima kao što su muslimov sahih, i musned odebu Jala. Zabilježili su ga i drugi hadijski autoriteti poput imama Ebu Nuayma i Ibn Asakira. Otvaranje poslanikovih Salallahu alaihi Salem prsa ponovilo se još dva puta. Pred početak primanja objave i prilikom Israa i Mirađa. Postoje autori koji su pokušali opovrgnuti taj događaj dovodjeći u sumnju autentičnost predaje koja to prenosi ili putem dokazivanja teze da je poslanikov život bio oslobođen od bilo čega iracionalnog i misterioznog. Smatramo da se taj događaj u istinu desio jer je prenesen putem autentične predaje u relevantnoj hadijskoj literaturi i on predstavlja jednu od poslanikovih, salallahu alih i muđiza, nadnaravnih dijela. Doktor Muhammed Ebu Şehbev u svojoj siri, ponudio je izuzetno kvalitetne i utemeljene odgovore onima koji imaju dileme kada je u pitanju spomenuti događaj. Nakon tog događaja Halima i Harisu, bojeći se za sigurnost djeteta koje im je bilo povjereno, požurili u Meku i vratili Muhammeda a.s. njegovoj majci Amini. Time je započela nova faza poslanikovog, salallahu alaihi veselem, djetinstva. Potrebno je istaći da je vrijeme koje je poslanik Alehi proveo u pustinji na njega je izvršilo veliki utjecaj, pa su Halima i njen narod ostali predmet njegove ljubavi i divljenja tokom cijelog života. Kada je Halima došla u posjetu Muhamedu Alehi nakon njegovog vjenčanja sa Hatidžom, a bila je nastupila suša, vratila se sa kamilom punom vode i četrdeset grla stoke. Svaki put kada je Halima posjećivala Mohameda a.s., on je u znak poštivanja razastirao svoj ogrtač da bi ona sjela na njega. Kada je Šejma, Halimina kćerka i poslanikova sestra po mlijeku, bila zarobljena od strane muslimanske vojske, zajedno sa pripadnicima plemena Benu Hevazin, nakon opsade Tajfa, poslanik ju je oslobodio i vratio njenom narodu kako je i željela. Muhammed, a.s., kao jetim. Božja volja i određenje su htjeli da Muhammed, a.s., ne živi dugo ni sa svojom majkom. U svojoj šestoj godini on, u društvu majke i robinje, Umu Ejmen odlazi u posjetu svojoj rodbini u Medini. Tom prilikom majka mu je pokazala kuću u kojoj je umro njegov otac i mezar gdje je ukopan. Nakon mjesec dana boravka u Medini, Majka Amina je odlučila da se vrate u Meku i prilikom povratka u mjestu El Ebwa, udaljenom 23 milje južno od Medine, ona se razbolje i uskoro umrije. Tu su je i ukopali, a umu Ejmen je ucviljeno dijete vratila u Meku. Od tada je Muhammed Aleyhisselam postao siroče u pravom smislu te riječi. Otac mu je umro prije njegovog rođenja a evo sada je ostao i bez majke. O tome govori i Kur'an časni. Zar ti, Muhammede, siroče nisi bio, pa ti je on utočište pružio. I za pravu vjeru nisi znao, pa te na pravi put uputio. Sura, ed duha, šesti i sedmi ajet. Nakon toga brigu o njemu preuzima njegov djed, Abdul Talib, koji je tada bio već u poznim godinama. On je inače osjećao veliku naklonost i ljubav prema svome unuku. Kao čovjek od velikog ugleda imao je poseban autoritet među Kurejševićima i često je sjedio pored Kabe, arapskog svetilišta. Mjesto gdje je on sjedio bilo je označeno posebnim jastučetom i Abdulmutalibova djeca ne bi sjedila na jastučetu već pored njega. Međutim... Kada je Muhammed a.s. dolazio do Kjabe, njegov djed bi ga svaki put stavljao da pored njega sjedi na tom jastučetu, što je predstavljalo veliku počast. Kada je Muhammed a.s. ostao bez oba roditelja, njegov djed je prema njemu pokazivao još veću naklonost. Vodio ga je čak i u sabor, Darun Nedve, gdje su se vodjeći ljudi, svi stariji od 40 godina, okupljali da raspravljaju o raznim životnim pitanjima. Abdulmut Talib, koji je tada imao oko 80 godina, nije se ustručavao pitati sedmogodišnjeg dječaka za mišljenje o pitanjima o kojima se raspravljalo. Na upit sagovornika, zašto to čini, on je odgovarao, pred mojim unukom stoji velika budućnost. Dvije godine nakon majčine smrti, to jest kada je Muhammed a.s. navršio osam godina, umire i njegov djed. To se desilo devete godine od godine slona. Nakon toga o Muhammedu a.s. se brinu Amidža, Ebu Talib i njegova supruga Fatima. Ebu Talib je, s obzirom da je bio sin Abdulmu Talibov, imao veliki ugled, ali je bio siromašan i imao je mnogo djece. Uprkos siromaštvu, Ebu Talib je bio izuzetno plemenit i gostoljubiv čovjek, što mu je pribavilo veliko opoštovanje Kurejševića. Od tog vremena kada je Muhammed Selam kao osmogodišnje siroče stigao u njegovu kuću, Ebu Talib će do kraja života, to jest više od 40 godina, biti poslanikov zaštitnik. Kada je Muhammed Selam došao u kuću svoga amiđe, gdje je bilo mnogo usta koja treba nahraniti, počeo je da radi i privrijeđuje. Čuvao je za sitne novčiće stada nekih kurejševičkih porodica na proplancima Meke. Tog perioda poslanik se sjećao i kasnije, a u hadisu kojeg bilježi Buharija u Sahihu rekao je Allah nije poslao ni jednog poslanika, a da on nije čuvao ovce. Poslanik je taj posao radio gotovo 13 godina, to jest do svoje 21. godine života, kada se počeo baviti trgovinom. Tako je zarađivao za svoje životne troškove i nije bio na teret svome Amidži, koji je imao brojnu porodicu. Jednom prilikom, kada je Muhammed Aleyhisselam napunio 12 godina, Ebu Talib, koji se inače bavio trgovinom, krenuo je na put u Šam. Njegov bratić ga je zamolio da ga povede sa sobom i on se složio. Kada su stigli do Busre, mjesta na domakšama, zaustavili su se na jednom odmorištu. U blizini se nalazila jedna isposnička čelija, u kojoj je iz generacije u generaciju živio po jedan kršćanski monah. Kada bi jedan umro, drugi bi zauzimao njegovo mjesto, nasljeđujući sve što se nalazilo u čeliji. Tu su se nalazili neki stari rukopisi. Behira, arapski Buhajra, monah koji je tada živio u Čeliji, bio je dobro upoznat sa sadržajem tih rukopisa. U jednom od njih bilo je zapisano drevno kazivanje da će se među Arapima pojaviti poslanik. On je osjećao da je vrijeme tog poslanika blizu. Kada se karavana u kojoj su se nalazili Ebu Talib i Muhammed a.s. primakla, on je vidio nešto neobičajno. Mali niski oblak je pratio karavanu, krećući se tako da je uvijek bio između sunca i jednog ili dva putnika. To je privuklo njegovu pažnju, pogotovo kada je vidio da i oblak stane kad karavana stoji. Odlučio je da ispita taj slučaj. Pripremio je hranu i pozvao putnike da svrate kod njega. Kada je vidio Muhameda, alaihi Behira je na njemu prepoznao znake poslanstva. A nakon razgovora s njim, Uto se u potpunosti i uvjerio. Posavjetovao je Ebu Taliba da tog dječaka vrati kući i da ga čuva od židova, jer ako oni prepoznaju na njemu ono što je on prepoznao, mogli bi da mu naude. Briživi Amidža Poslušao je taj savjet i spratnjom vratio svog bratića u Meku, nastavivši sam putovanje u Šam. Pouke roditeljima, omladini i dajijama. Poslanikov životopis izuzetno je korisno i poučno štivo. Svaka faza poslanikovog života u sebi ima brojne poruke i pouke. Iz događaja u vezi sa poslanikovim djetinstvom možemo izvući sljedeće pouke. Prva. Ono što je Allah svevišnji odredio čovjeku, to je hajr za njega. Muhammed a.s. odrastao je kao jetim, siroče. Ali to nije bilo smetnje na putu njegovog stasavanja i pripremanja za poslaničku misiju. Šta više, mu je pomoglo da već od ranog djetinstva vodi brigu o sebi i ne čeka da neko drugi umjesto njega radi i završava poslove. Roditelji umjesto da maze svoju djecu, trebalo bi da ih pripremaju i osposobljavaju za život, životne zadaće i odgovornosti. Drugo, djeca koja imaju roditelje i žive u njihovom okrilju i brizi, trebalo bi da budu svjesna te blagodati, jer ona može biti i uskraćena. Treće, Daje treba biti osoba visokih humanističkih vrijednosti. Njemu je potrebno puno ljudskih osjećanja, koja će učiniti da se osjeća sa slabima i beznadežnima, u njihovim patnjama i iskušenjima. To se najbolje stiče vlastitim životnim iskustvom, to jest živjeći u nedačama u kojim žive ti jadnici, jetimi, siromasi, i beskućnici. Četvrto, ukoliko dajija ili osoba koja želi popraviti stanje društva potiče iz ugledne porodice, to će pomoći da je ljudi bolje slušaju jer ljudi dajama i reformatorima neugledna roda i nepoznata porijekla obično zbog toga prigovaraju. Zato je višestruko korisno da iz tog društvenog staleža bude ljudi koji će biti angažovani na planu islamskog misionarstva i reforme društva općenito. Peto. Pozivati Allahu Đalešanuhu i rukovoditi organizacijom koja se bavi takvim zanimanjem može samo pametna i razborita osoba. Ljudi prosječnih umnih sposobnosti daleko su od toga da bi mogli voditi duhovni, misaoni i socijalni preporod jednog društva. Šesto, u svome životu, daja se treba oslanjati na lični rad i izvor prihoda u kojem nema molbe, poniženja i prezira. Iskrene i ponosne daje preziru da žive od sadake i davanja drugih. Na taj način oni se mogu bez straha i bojazni suprotstaviti zlu i neredu u društvu i oživjeti duh časti, iskrenosti i pravednosti među sljedbenicima ummeta. Život prije poslanstva Za život se priprema u ranoj mladosti. Muhammed, a.s., odrastao je kao jetim. Otac Abdullah umro je prije njegovog rođenja, a majka Amina kada je imao šest godina. Djeda Abdulmutalib Talib umire kada je navršio osam godina. Autori sira bilježe da je mladi Muhammed, prateći povorku koja je nosila da ukopa njegovog djeda, jecao od žalosti i bola. U devetoj godini on prelazi u kuću svoga Amidže, Ebu Taliba. Izbor Ebu Taliba za staratelja bijaše sretna okolnost, jer je on bio čovjek izuzetno plemenita karaktera. Za razliku od drugog Amidže Ebu Leheba, koji se nakon Abdulmu Talibove smrti odao raskalašenom životu do te mjere da je jednom prilikom pokrao dragocjenosti sa svetog mjesta, Kabe. Kako bi mogao kupovati vino i davati novac pjevačicama. Ebu Talib je bio čovjek kojeg su krasile vrline i zahvaljujući tome imao je veliki ugled i uživao je povjerenje i poštovanje sugrađana. Uz to on je bio veoma darežljiv. U nekim sirama se navodi da je zbog svoje darežljivosti često zapadao u dugove. Ebu Talib je inače sin istog oca i majke kao i Muhammedov, alaihisselam, otac Abdullah. On i njegova supruga Fatima imali su mnogo djece koju nije bilo lako prehranjivati. Nakon što je prispio u Amidžinu kuću, Muhammed Alehi Selam je već tada u devetoj godini života počeo raditi i privređivati kako ne bi bio na teret svome Amidži. Čuvao je po proplancima Meke stada nekih kurejševičkih porodica, a plaća koju je dobivao za taj posao bili su sitni novčići. Niska plaća koju je dobivao nije bila razlog da taj posao ostavi. Na taj način poslanik je još u ranoj mladosti naučio da radi koristan posao i da daje doprinos porodici u kojoj je živio. U tome je velika pouka za roditelje koji svojoj djeci sve obezbjeđuju, ne tražeći od njih da urade nešto korisno. Djeca takvih roditelja stasaju, a da nisu navikla da rade, to jest odrastu uzimajući sve što im je potrebno od svojih roditelja a da se ne navikavaju da sami nešto korisno urade, što može biti veliki problem u njihovom sutrašnjem životu. Poslanik Muhammed a.s. je za veoma malu plaću čuvao ovce, jer je to u tom trenutku bio jedini posao koji je on mogao raditi i zato dobiti neku zaradu. Koliko li samo griješe oni koji kažu da neki posao neće da rade, jer je slabo plaćen. I onda, umjesto da nešto korisno rade oni se isjeđavaju i dokoličare očekujući da im s neba padne to je pogrešan pristup jer čovjek se treba truditi i raditi kako ne bi živio na teret drugih i kako bi mogao dati svoj doprinos u razvoju ljudskog života na zemlji po islamskom učenju svaki posao je častan sve dok je dozvoljen i zato čovjek treba koristiti ukazane prilike Poslanik Selam čuvao je ovce dugi niz godina sve do svoje 21. godine kada je počeo da se bavi trgovinom. Čuvajući ovce poslanik je naučio i nešto drugo. Ovce nije lako držati na okupu. Tako je on pripreman za misiju čiji je cilj da ljude drži na okupu i ujedini ih u promoviranju dobra. Oni koji su nekada bili pastiri vjerovatno su bili u prilici da se osvjedoče kako ovce često idu u stranu i pastiru nije lako sabrati ih. Slično tome i ljudi, s obzirom da svako od njih ima svoje ideje, planove, htjenja, strasti i tako dalje, često znaju biti raštrkani i ići u stranu. Okupiti ih uz jednu ideju i jedan cilj nije nimalo lako. Poslanik Alehi Selam je čuvajući ovce u svojoj mladosti, na izvjestan način pripreman upravo za taj posao. Čuvajući ovce, poslanik je naučio da bude strpljiv, blag i samilostan, čak i prema životinjama, jer on je, kao što se naglašava u Koranu, poslan kao milost svim svjetovima. Oni koji nemaju blagosti i samilosti prema životinjama, teško da će ih imati i prema ljudima. A Allah, uzvišeni za poslanika, kaže... Došao vam je poslanik, jedan od vas. Teško mu je što ćete na muke udariti. Jedva čeka da pravim putem pođete. A prema vjernicima je blag i milostiv. Sura et teube, 128. Ajet. Ebu Talibova supruga Fatima bila je plemenita žena i velikodušno se odnosila prema mladom Muhammedu. Kasnije, kada je ona umrla, neko je upitao. Allaho poslaniče, kako to da toliko žališ za jednom staricom? Na što je on odgovorio. Kako i ne bih. Kad bija siroče u njenoj kući, ona je ostavljala vlastitu djecu bez hrane kako bi mene nahranila. Zapuštala bi rođeno dijete, a o meni se brinula. Bila mi je kao mati. Ibn Sad, autor poznatih tabekata, pripovijeda da bi ujutro, kada bi bio stavljen doručak, Ebu Talibova djeca navalila na hranu i razgrabila je prije nego što bi je Muhammed i dotakao. Kad je to primijetio, Ebu Talib je naredio da se njegovom bratiću posebno odvoji hrana, jer je on bio veoma stidljiv.